Sve vam sve vas lijepo pozdravljam. Evo, prisustvujem jednom velikom događaju u Križevcima gdje vršimo primopredaju kratkog romana Princeza Hedi, našeg poznatog križevskog pjesnika, književnika Josipa Petrovića Pjera. Naime, u jednom našem susjedstvu, gospodin Pjer i ja, u Čokobaru, gospodin Pjer je došao k meni sa jednom idejom, već je imao predložak same te priče, i da bi u suradnji sa udrugom osoba s invaliditetom želio i volio da izdamo takvu jednu knjigu. Kad je on meni ispričao ukratko koncept te knjige, naravno ja sam bio vrlo zainteresiran zbog toga, jer ta sama knjiga trebala je sadržavati nekoliko elemenata. Ono što nama u udruzi osoba s invaliditetom je bilo jako važno i bitno, spomen jednog dječaka s teškoćama, dječaka s autizmom. Dakle, sama knjiga imala je ta ideja nekoliko elemenata, ne samo da je to dio bajke, nego je ona knjiga vrlo edukativnog karaktera. Realnost. Realnost, stvarnost, svakodnevnica naša, gdje se u toj priči prepoznaje poteškoće jednog dječaka, simbioza, senzibiliziranost za dijete s teškoćama u razvoju, koji je gospodin Pjer tu prepoznao. I ja tu nisam imao nikakav razlog da mi sad tu ne uđemo u jednu suradnju, jer je stvarno taj pristup njegov i naš razgovor je bio na jednom stvarno visokoj razini, više prijateljskoj i razumskoj. Tako je, i naravno sa punim razumijevanjem, ja prema njemu, on prema meni, i mi smo praktički u pola sata se dogovorili da se nađemo ovdje u udruzi osoba s invaliditetom. Tako bilo i da definiramo samu konstrukciju, realizaciju, realizaciju u stvari cijelog tog projekta i izdavanje knjige. I evo, danas upravo sva ta priča i sve ono što smo dogovorili, evo danas konačno je realizirano. Mi ovdje u udruzi osoba s invaliditetom smo ponosni, prezadovoljni, želimo, izražavam zadovoljstvo i iskrene čestitke gospodinu Pjeru na ovakvom jednom kratkom romanu, izvanrednom, koji će oduševiti, siguran sam, sve ljubitelje knjige, što nam je posebno. Treba napomenuti da ovu knjigu sufinancira Nacionalna zaklada civilnog društva, dakle jedna nacionalna zaklada koja financira inače civilno društvo, koja je prepoznala također vrijednost... Iako nije mala stvar. Ne? Nije mala stvar, koja je prepoznala vrijednost te knjige i sam sadržaj, priču koju ona sadrži u sebi. Tako da smo i na to ponosni, jer to nije mala stvar, to je ipak najjača nacionalna zaklada koja financira civilno društvo, i kad ona prepozna ovakvu jednu knjigu, jednu priču, onda naravno možemo mi svi biti skupa koji smo sudjelovali u realizaciji knjige ponosni. Ja još jednom izražavam ono veliko zadovoljstvo, zahvaljujem Pjeru na našoj suradnji koja, vjerujem, će se nastaviti. Čestitam od srca na ovoj predivnoj knjizi, na toj priči, odnosno kratkom romanu.
još ne znam tu terminologiju vašu. To je roman za djecu, da, to je roman za djecu. Je. Kratki roman za djecu. Dakle, još jednom iskrene čestitke i od srca hvala na trudu koji si uložio da bi evo, mi danas Udruga osoba s invaliditetom preuzela ovu knjigu. Hvala vam lijepo. Evo, moram zahvaliti javno početku na tim, zato što sam naišao na prekrasnu suradnju. Ono malo prije u razgovoru smo se razgovarali da je projekat sam po sebi poseban, jedinstven u Hrvatskoj na razini toga, ali ono što je najdraže meni osobno kao književniku, osim da djelo da živi, da smo nas dva našli i zapravo udruga i vi kao predsjednik udruge smo našli prekrasnu suradnju bez zareza, bez predrasuda, bez nekih podmetanja, naprotiv. Znači smo na jednom projektu koji smo u vrlo kratkom vremenu to ostvarili. Moja intencija i želja je bila da Križevci, zapravo je to knjiga jedna od dio trilogije koja danas evo službeno završavamo. Prva knjiga je Vlakića Ana putu Sveti Petar Orehovec, druga je Štatut koji Marce ekipa, slikovnica, a treća je ovaj roman za djecu Princeza Hedi. Dakle, dio trilogije koji predstavlja Križevce i u kojem književnost prvenstveno nije svrha sama sebe, nego književnost je u službi turizma za djecu i prezentaciji ovog našeg, ne samo Križevaca, nego cijele okolice. Reakcija ljudi koji imaju knjige i koji su vidjeli knjigu ovaj ili prije je fantastična jer i to mi je zapravo dokaz da sam uspio u tome da književno Križevce približim za sad Hrvatskoj, a imamo intenciju da bi taj projekat išao prema Svjetskoj organizaciji Udruge osoba s invaliditetom, tako da budemo na prevedeno nekoliko jezika, da, znači Križevac i tu temu, i čokobar, i hedonu, što treba nikako ne smije staviti, da mi nju promoviramo i na svjetskoj razini kroz književnost, što baš često i nije ovaj slučaj. Većinom se književnost nadovezuje na nešto već pa se opisuje u određenju. Međutim, mi radimo suprotno, mi radimo priču koja će promovirati i nas dizati sve zajedno. Zadovoljan sam s ilustracijom koju je radila mala Estera Balog, zadovoljan sam sa naslovnicom, sa urednikom, sve je zašlo u rekordnom vremenu. Moramo naglasiti da smo evo, u 7 mjeseci, praktički zapravo 9 mjeseci kad smo krenuli, i korona i sve su uspjeli ovaj cijeli roman izaći sa kvalitetom koju smo željeli. Tvrde korice, 140 granski papir, sve u boji što je samo po sebi vrlo zahtjevno, prvo naš tiskaru po cijeni koja nam odgovara i sve ostalo. Podrška grada je bila u određenom dijelu i hvala lijepo na tome, bilježimo se sa štovanjem i dalje. Priča je, će živjeti i moja je želja. Uvijek sam bil senzibiliziran za društvenu javnost, za ljude, pa tako i osobe sa invaliditetom, s kojima sam radim s djecom, jedinstveni sam književnik koji radi književnost sveta s djecom s posebnim potrebama u Hrvatskoj. I bila mi želja kako da to približim, kako da se ja nadovežem da dam svoj dio priče unutra, priče edukativnosti, a ne nametljivo. Da bude socijalna moment, da bude empatija prema životinjama, poštovanje prema zanimanju. Ovdje Princeza Hedi je zapravo u naslovu je konobarica, u suštini koja je i princeza. Ovisi o situaciji gdje se nađe. Dakle, htio sam dati dignitet i samo profesiji. Ne u ovom slučaju konobarice, ali općenito bilo koje profesije. Htio sam naglasiti i odnos između tog dječaka Jana koji je autističan i njegove majke, koliko je često problem kad roditelj da zaštiti svoje dijete zapravo šteti to prevelikoj brizi, prevelikom želji da dijete nešto stvori, da nešto bude, zapravo da zaštiti, ne idemo da se za odnio razvije. To je sve i više puno toga edukativnosti unutra obrojeno, ali ne nametljivo. Dakle, nikako nametljivo, nikako faktografski, nego jednostavno kroz priču, to se vrlo da i puno toga iščitati. A želio sam i drugo glasiti, kad sad nismo možda spomenuli, to je priča i o čokoladi. O princezi čokolade koja je Hedi princeza. Dakle, dati taj dio, spojiti hedonu, čokobar kao jedan predstavnik hedone i udruge, dati taj spoj cijeline da mi imamo jedinstveno evo princezu čokolade, što zapravo u svijetu ne postoji kao princeza, a nije bajka. Evo, zapravo, mada u suštini ova priča je i bajka, i basna, i realnost. A život je takav. Evo, zahvaljujem još jednom na suradnji. Bilježimo se dalje, ćemo neke projekte koje se nadam ćemo se realizirati u vrlo, vrlo brzom roku. Ponosan sam da je Križevci, udruga naša, to moram naglasiti,
ponosan sam na to našu udrugu koja je to prepoznala i koja se sad pozicionirala u Hrvatskoj na sasvim drugačijim malo osnovima. Dakle, uključuje građanstvo u svoj rad, što nikako nije malo, jer često bilo zapostavljene udruge, su bile zatvorene unutar sebe i rješavale su probleme unutar sebe, a nijedna zatvorenost nije dobra. Niti za građanstvo, a niti za članove udruge. Hvala lijepo još jednom, ako želite još toga dodati, bilo bi mi drago, a inače ja sam ponosan, zahvalan i sretan što smo uspjeli kao mali grad, sa malim, pod navodnicima malim kapacitetima, napraviti jedan veliki projekt. Da. Ovo sve lijepo si rekao, upravo ova otvorenost udruge osoba s invaliditetom prema svima. Mi zbog toga jesmo tu, ne da se zatvaramo u sebe, u četiri zida, nego jednostavno da budemo u pravom smislu korisni društvu, osobama s invaliditetom i društvu i zajednici općenito. I ova knjiga je znak upravo toga, naše otvorenosti prema svima, suradnju, i prema evo jednom našem velikom križevačkom književniku, i zbog toga smo ponosni. Isto tako dobro je ovo da spomenuo da se radnja odvija u tom hedoninom kutku slatkog užitka Čokobaru, da se ta priča upravo odvija tamo, i to je ta simbioza upravo o čemu si govorio, i poslove jedne djelatnice koja je prepoznala ovaj problem autističnog dječaka. Tu je i majka, jer dakle uključena obitelj, na koji način može malo rečenica objasnila kako to funkcionira. Funkcionira samo to okruženje autističnog dječaka. To je jako bitno i zbog toga ova knjiga će biti prepoznatljiva, siguran sam, u cijeloj Hrvatskoj, ja vjerujem i vani. Jer ovo je jako velika stvar za pokret osoba s invaliditetom, da imaju ovakvu jednu izvanrednu, ja bih rekao u pravom smislu, i to će potvrditi i kasnije kad ta knjiga izađe stručni javnost, a i naši, tako, u našu javnost, u Križevačku, a isto tako u cijelom Hrvatskom. I naravno, razgovarali smo o tome i potrudit ćemo se da bude prevedena nekoliko jezika i da bude ona čitana i u Europi, a možda čak i u svijetu, u nekim zemljama svijeta. Još jednom od srca zahvaljujem se tebi na trudu koji si uložio na ovome. Zahvaljujem se medijima koji pristupaju ovome događaju i hvala im na dolasku. Prije nego što pustimo knjigu i priču da živi, želim još samo taknuti da je Pero se složio i ono što želja, što je posebnost udruge, da svaki član ove udruge će dobiti jedan primjerak ove knjige, da svaki član osjeća se dio udruge i da stvarno svrha udruge je da se svaki član dobro osjeća. To sad često nije. I želim, evo, napravit ćemo, sad ćemo najaviti jednu službenu promociju koja će biti negdje na jesen, u Čokobaru, normalno gdje drugo, da ćemo napraviti na stvarno službenu promociju te knjige, da ćemo predstaviti prema Hrvatskoj, pustiti Mačka Ljubija, Dječaka Jana, Mamo Vlasto i Princezu Hedi da žive i da predstavljaju i naši križevački kraj. Hvala vam lijepo na dolasku. U redu, ja bih samo jedno tehničko pitanje, s obzirom da velite da ćete vi to, sad je primopredaja obavljena, da li u ovom trenutku ili ako ne sad, kad će se moći ta knjiga gdje nabaviti i da li možete nekakvu cijenu reći toga ili kako to? Knjiga, mislim, vjerojatno će zanimati. Knjiga je udruga invalidan osoba s invaliditetom, zapravo i nema u prodaju ovako javno. Knjiga će se moći nabaviti za naše građane, znači ovo je samo naše građane kod mene. Kod mene kao književnika koji sam suautor nakladnika, dakle se može kupiti kod mene. Knjiga je, cijena je 89 kuna, što smatram da je vrlo prihvatljiva cijena, s obzirom da je tvrde su korice i da je u knjigica cijela u boji i da je 140 gramski papir, što je svakako treba naglasiti. Ono što moram naglasiti, još nismo u tom impresumu, da je nakladnik Ovočitski deo iz Koprivnice, koji je meni neće stalni moj urednik. Nakladni urednik je knjige zapravo i Darko Pernjak,
Dakle, stalna jedna ekipa, naglasio sam da je Estera malo crtala, to je naša druga suradnja, njezin strateži unutra, evo malo ću otvoriti da se možda vidi. Da je ona ilustrirala, to je njezina druga suradnja sa mnom, prva je bila na knjizi Detektiv Pero, koja je evo, pokazala, kako je ljudi polučila krasan uspjeh, zašto jer je ministarstvo otkupilo knjigu za svoje potrebe, što je vrlo rijetko u Hrvatskoj da ministarstvo otkupuje od autora, a ne od nakladnika. Evo, hvala vam lijepo. I su nakladnik je udruga. A ono što je vrlo važno, su nakladnik Princeze Hedije, udruga osoba s invaliditetom, koja je i financijski pripomogla i dala si stvarno to da ovako ekspeditivnost, moram to ću za kraj reći, rijetko kad doživim da se to jedna riječ, odmah se realizira u kraćem roku, bez previše objašnjavanja, bez subišnjih pitanja, vrlo ekspeditivno, vrlo transparentno, vrlo otvoreno. I zato je knjiga izašla tako. Unučeš korone, unučeš, treba to isfinancirati, naći sredstva, ekipu, mi smo uspeli to zajedno, to je zajednički projekat. I hvala lijepo Peri što sam dobio priliku da surađujem sa udrugom kojom se inače ponosim. Hvala i tebi na suradnji.